Turistička zajednica Zagrebačke županije ove godine organizirala treći po redu fotografski natječaj za izbor najljepših fotografija Zagrebačke županije pod nazivom Foto Zagreb County. Cilj ovog natječaja, odnosno vizija, je stvoriti identitet destinacije. Ne samo na izložbi, nego naravno i svim našim promotivnim aktivnostima. Znači, opet je put kad je turista, jer pa turist bio što mora doći na nešto, pa putovati daleko. Zagrebačka županija, jednostavno može otići na metar, da je se mijenja sve i ambijent i vizura, to je u stvari pokazati svaki dan za ono za apsolutno, Zagrebačka županija pola sata od centra grada Zagreba nudi odmor za svakog gosta, nudi kvalitetan sadržaj, domaću kuhinju, nešto što je ključno, velike prekrasne ruralne kuće za odmor, ali ono što je bitno, nama je ključan kvalitet i sadržaj koji imamo. Naši ugostitelji, naši iznajmljivači, svi oni koji rade u sektoru turizma trude se kako bi naš gost bio zadovoljan. Jednako tako i manifestacije na području Zagrebačke županije, poput Bučijade, kaj su jeli naši stari. Sve one pokazuju aktivnosti našeg grada, truda, ne samo naših posjetitelja, nego i oni koji stoje iza toga. Veliki interes je za društvenim mrežama i pokazalo se uvijek kao dobitnik, jer ako nije na društvenim mrežama, nije se niti dogodilo. I stoga moramo pratiti jednostavno takve aktivnosti koje su nam bitne. Pripremamo nešto veliko. Dodjela nagrada održana je uz nazočnost nagrađenih autora fotografija koji su oduševili stručni ocjenjivački sud Turističke zajednice Zagrebačke županije, ali i korisnike društvenih mreža. Vidjela sam i prošle godine natječaj, mislim da čak osoba iz Jaske bila pobjednica također sa slikom Japetića, preko ajde idem probat, ima dosta ti sličica koje su bile jako dobre i prijala sam se 2 dana prije nego što je rok istekao, eto to je to. Imam još puno, jako puno imam jezera, imam i Plješivice i okolni krajeva, ali jezera najviše. Slikano je Jastrebarskom u Perivu Erdedi. Inače, jezero preuređeno prije nekoliko godina i pruža stvarno prekrasne slike iz svih uglova, svakogodišnje doba, ujutro, fenomenalno je. Zeleni prsten koji okružuje grad Zagreb vrlo je dinamično i raznoliko područje prepuno prirodnih ljepota za tako malen prostor koji ispunjuje. Po kvaliteti. S druge strane, također slijedi nam isto tradicionalna priča okusa zagrebačkog kraja u kojem naših 12 restorana Zagrebačke županije promovira one tradicijska jela koja su ključna za promociju našeg kraja. Također, ono što nam slijedi krajem 11. mjeseca jeste dodjela na svjetskoj razini za nagradu našeg filma Okusi. Ovaj puta možemo reći da iščekujemo velike nagrade, ali o tome ćemo krajem studenog. Samo još. Direktorica turističke zajednice istaknula je neka od događanja kao i manifestacija koje nas očekuju do kraja godine. Nagrada autorima najbolje ocijenjenih fotografija odabranih prema mišljenju stručnog žirija te prema glasovima na društvenim mrežama dodijelili su poznati lovac i influencer Dejan Kotiga i direktorica turističke zajednice grada Ivanić grada Ana Gašparović. U
U Brdovečkoj kinodvorani održala se predstava Aleks i Bara Gola istina. Dvorana ispunjena do vrha imala je prilike uživati u zgodama ovih komičnih supružnika i njihovim dogodovštinama. A ja mogu reći stvarno samo sve najbolje. Mislim od publike, od organizacije, od nama je jako, u biti meni i njemu, na srce nam je veliko kad vidimo da ljudi dobro reagiraju i da smo ih uspjeli nasmijati u ovo surovo doba, nema ti ljepšeg puklona, ja mislim, da, stvarno. Znali smo da je predstava rasprodana već prije tjedan dana, ali ovak neka je stvarno iznad svih očekivanja. Ma Brdovčani su navijek bili zakon. Tu je uvijek bilo lijepo. Pa tu smo, to, baš Brdovec, ono, ne, 2-3 puta smo bili do sada, ali ono, i sad su ljudi vidjeli konačno da svi oni vide i kaj gledaju da ona mene, malo, da to nije niš, da je u stvari prava istina puno brutalno nego ono kaj oni vide u videima i da je Bara huda, U predstavi gledatelji dobivaju uvid u bračnu svakodnevnicu kao i stanje samih supružnika. I bil i cilj, znači da se tu ljudi prepoznaju malo i tak, ono, da je to u stvarnom životu tak. Mi smo išli na to da to bude onak jednostavno za svakog čovjeka, ne znam, onaj domaći humor, zdravi, i vidim da smo u tome uspjeli stvarno. Popularnost predstave proširila je nastupe izvan kajkavskog govornog područja. Pa joj, pa sve pa sud smo, stvarno. Evo sad smo već počeli, pa dobro, s Kereke, s teatrom surađujemo dosta. Čak idemo i na more dole. Tako da idemo i van kajkavskog govornog područja. Da. I ljudi uživaju, ljudi su željni valjda kajkavski. Počelo se to širiti, tako da ja vjerujem da, mislim, kajkavski, pa kajkavski je naš jezik i to je svim ljudima lepo čut. I dalmatincima čak. Evo. Na kraju, Aleksandar i Natoša najavili su i kako rade na novoj predstavi, koja bi se mogla opisati kao nastavak Gole istine. Je već nastavak predstave, mislim nastavak, nije nastavak nego druga predstava, ali bude isto muško-ženski odnosi, uglavnom ja i Bara, kak ja doma stenjem i patim. Da. Ovo, teško mi je, ne prema tome uopće govoriti, sad sam lupio po mikrofonu. Na tradicionalnoj trgatvi i lopatvi HSS-a općine Brdovec, kuruzu je u ruke uzela i predsjednica Županijske skupštine Zagrebačke županije Martina Glasnović. Ruralni prostor Zagrebačke županije je najvrijedniji prostor, uvažavajući gradove, ali čista zemlja, čisti zrak, čista voda, zdrava hrana, to je nešto čemu je Zagrebačka županija već desetljećima okrenuta i već prema ulaganju u poljoprivredu koju županija ima dovoljno govori o tome. Isto tako ulaganje u obrazovanje, odgoj i obrazovanje u ruralnim prostorima, to stvarno nema nigdje u Republici Hrvatskoj. A ove manifestacije su jedno ne sjećanje, nego odavanje počasti svima onima koji su te prostore očuvali danas za nas, a naravno i mi trebamo očuvati za našu i djecu. Djeca su budućnost, ali bez zemlje nema budućnosti. Manifestaciju je posjetila i predsjednica organizacije žena HSS-a Hrvatsko srce, koja veoma cijeni trud koji brdovečki HSS ulaže u očuvanje starih običaja i sjećanje na način života naših starih, koji su se morali puno više pomučiti kako bi došli do hrane i na kraju krajeva uopće preživjeli. Prije svega moramo znati da je HSS stranka koja nije od juče i koja postoji preko 100 godina. Tradicija, običaj, jezik jednog naroda se mora sačuvati. Baštiniti sve to, prenositi iz generacije na generaciju je bogatstvo hrvatskog naroda. I ovdje u Brdovcu se upravo to dešava, ali ne samo u Brdovcu, nego čuvanje te tradicije u HSS-u, u Zelini i bilo gdje HSS postoji, i tog okupljanja ljudi oko pjesme, plesa, narodnih običaja, nošnje. To je jedno neprocjenjivo bogatstvo i to treba čuvati. Mlade trebamo učiti, bez obzira na današnju tehnologiju, na brzi način života, trebamo ipak sačuvati od kuda smo krenuli, od kuda smo došli, što su to naši stari radili, i ne smijemo to zaboraviti, jer ako to zaboravimo u globalnom svijetu,
previranja koja se danas dešavaju, jednostavno nas neće biti i nestaćemo. A mi to ne smijemo dozvoliti, a HSS kao stranka to nikada neće dozvoliti. Žela bi podsjetiti na jednu rečenicu Stjepana Radića, koji je rekao da samo čovjek koji zna od kuda dolazi, zna kuda ide. Mi želimo sačuvati upravo taj dio htjenja da naši mladi znaju odakle su došli. Mi se nalazimo u vrlo teškom vremenu, u ružnom vremenu. Vremenu raseljavanja, vremenu doseljavanja novih ljudi protiv kojih ja nemam ništa. Ali sasvim sigurno je da očuvanje hrvatstva na ovim prostorima mora ostati, a ono se upravo mora bazirati na tradiciji koju su nama ostavili u nekako nasljeđe naši preci. Zato mi, nama mnogi ljudi kažu i naši članovi, pa kaj vam to treba, pa to vam ništa ne treba, kaj čaju vam to, nije točno. Moja unučica je mene danas pitala kam baka ideš. Rekla sam idem lupit kuruzu. Rekla kaj je to? Objasnila sam ju šta je kukuruz, odakle raste, koliko se sije, zašto je služio i čemu danas služi. Mi moramo znati da u vremenu kojem jesmo i ako se osvrnemo oko sebe, moramo znati da je najvažnije sačuvati u duši, u srcu, u praktičnom radu ovo što su nam stari ostavili. Bez obzira na seljačku stranku, zadatak nas je svih nas da održavamo tradiciju, da prenašamo neka događanja koja su obilježila prošlost, a živimo u modernom društvu, da djeca i mladi, koje nažalost tu nema puno, vide da su te neke radnje bile za naš kruh svagdašnji itekako potrebne, znači od sjetve, od trganja na livadne ledini, od ovog lupljenja, poslije do runjanja kuruze, da bi se nosilo to u mlin. Mladi to danas neće vidjeti, doživjeti, a mi koji smo, evo, nekakvi zlatne godine života, ponosimo se da nam je seljačka stranka nosioc tih tradicionalnih aktivnosti koje držimo 4-5 njih u toku godine i podržavamo, bez obzira koja smo stranka, koji je mjesni odbor i tak dalje, nastojimo jednim drugima pomoći da se te tradicije očuvaju. Razvojem tehnologije djeca sve manje imaju interesa za običaje svojih predaka, ali i za bavljenje poljoprivredom. No ovakve manifestacije brdovečkog HSS-a prilika su da se bar neki od njih podsjete da su plodovi zemlje neophodni za život ljudi. Održano je otvorenje izložbe Bakanal, tijelo i smrt. Slikarstvo Munira Vejzovića je vrlo kompleksno i zapravo je jedna vrsta kompendija različitih stilova i morfologije zapadnog europskog slikarstva prve polovice i sredine 20. stoljeća. Dakle, on je počeo na Zagrebačkoj likovnoj akademiji u klasi Antona Mezdića, gdje je pokupio već utjecaj tog kubističkog razlaganja, recimo volumena, površine, pejzaže, dakle nešto što ga je vodilo od tog sezanizma do kasnijih, recimo, nekih stilova više intimističkog slikarstva pa i elemenata nadrealizma. Međutim, vrlo rano u svom slikarstvu, već po diplomi na Zagrebačkoj akademiji, je fasciniran antikom, antičkim motivima. Dakle, ne okreće se toliko ovom nasljeđu biblijskih motiva koliko ga jako zanima taj neki naš mediteranski zapravo kod i porijeklo univerzalno sa ovih prostora. Izložbom slika ovog hrvatskog slikara, grafičara i kipara u Gradskoj galeriji Zabok počeo je događaj Dani Ksavera Đalskog. Sama manifestacija je zapravo jedan finale kulturnih događanja i života u gradu. Nastavljaju se i tijekom jeseni i početkom zime te manifestacije, međutim ova je centralna jer ima državni značaj, jer ju cijene i naši prijatelji, ali i oni koji ne znaju za Zabok, ali znaju za Đalskog. Imamo nekoliko sjajnih kulturnih manifestacija na području Krapinsko-zagorske županije, ali sigurno u top 5
ulaze i Danik Severa Šandora Đalsko. Kod jedne pjesničke nagrade je izrasla jedna velika kulturna manifestacija koja osim velikih izložbi slika, gostovanja raznih umjetnika, glazbenika, ima dvije ključne stvari osim ove glavne književne nagrade koje je pokrovitelj Ministarstvo kulture. Tu su i mala nagrada Ksavera Šandora Đalski, znači mala nagrada Đalski za učenike osnovnih škola i nagrada Đalski za učenike srednjih škola koji pokrivaju srednje škole Varaždinsku županiju i Krapinsko-zagorsku županiju, niz osnovnih škola iz više županija, a tu su uključeni i gradovi, prijatelji grada Zaboka, Poreč i Rovinj. Tako da vrlo široko postavljena manifestacija i ono što je ključno, što je za nas kao osnivače školskih ustanova bitno, da su strahovito angažirane škole, da ih je svake godine sve više i više, da otkrivamo nove talente i da dajemo stvarno jedan veliki značaj Ksaveru Šandoru Đalskog u krajnjoj liniji onako kako on i zaslužuje. Tradicionalni književni događaj posvećen istaknutom hrvatskom književniku i ove godine nudi sjajan program. Mnoštvo je tu koncerata, izložbi i književnih predstavljanja. Umjetnica, otvorenje čije je izložbe održano u Regaleriji, debelim nanosima boja dočarava zagorski krajolik. Imam priliku izlagati na danima Ksavera Šandora Đalskog i to nakon 20 godina. Prije 20 godina sam izlagala i evo imamo pravi jubilej, tako da se baš veselim ovoj izložbi. Na primjer, debeli nanosi na izloženim slikama podsjećaju na grubost zemlje, ali autorica mekoću dobiva pomoću puno boja. To je moje istraživanje Zagorja, gledam ga kroz različita godišnja doba, imam ga priliku vidjeti kad idem na posao do Krapine, znači svaki dan se nešto mijenja, svaki dan se nešto događa s bojama, maglom, oblačno, sunčano, znači sve te promjene koje možda nekome zadaju brige jer je kiša, jer znači kao vremenske prilike i neprilike, meni su zapravo inspiracija. Djela su velikih dimenzija, pa promatrač lako utone u pejzaž pun detalja kao da je dio okoline. Zapravo mi pašu ti veliki formati i na njih mogu zapravo puno više intervenirati, duže raditi, istraživati, rušiti, graditi i na taj način se zapravo puno više zabaviti jednom slikom i takvim motivom. Vukina Bogović izrazila je zadovoljstvo suradnjom s Regalerijom koja surađuje s nizom velikih umjetnika. Neki su od njih Ivan Rabuzin ili Ivan Lacković Kroata, čija dijela Regalerija pretače u tapiserije. Ni dva koraka od muzeja Matije Skurjenija posjetitelji u Vršilnici mogu vidjeti izložbu pod nazivom Susjedstvo. Radi se o multimedijalnoj izložbi dvoje autora. Ovo je drugačiji, zapravo dosta drugačiji postav nego što smo navikli kod nas u Zaprešiću ili ti u Vršilnici i galeriji Razvijed. Također imat ćete priliku vidjeti drugačiji sistem zapravo umjetničkog izražavanja koji je prošao kroz proces istraživanja, a onda oblikovanja u studijskom nekom smislu. Prvi je dio tandema s Demirelom Pašalićem, Azra Svedružić. Ovo je dio projekta koji se zove Slušaj šume, kojeg mi već, na kojem radimo već 4 godine. To je artivistički projekt. Projekt koji je nastao kao reakcija na devastaciju staništa, ekosustava i posebno na deforestaciju. I pritom smo se na ovoj izložbi koncentrirali na deforestaciju Medvednice. I zbog toga je naziv Susjedstvo. I zbog toga je naziv Susjedstvo, jer mi smatramo da je susjedstvo, nismo samo mi međusobno ljudi, nego da je susjedstvo, su sva bića ove planete, znači i biljni, kompletan biljni i životinski svijet, dakle svijet prirode, i mi zajedno imamo svi samo jedan dom. Fotografije su iz ciklusa Motiv koji nastaje i to je znači slika koja je determinirana deforestacijom. Znači standardan
motiv pejzaža, recimo to tradicionalan pejzaž, nama nestaje pred očima, svjesni smo toga svi, i neki novi pejzaži se pojavljuju. Ti pejzaži možda i nisu tako dobro došli i mi smo ovdje u stvari u misiji, recimo to tako u misiji, ne naravno uvjetno govoreći, da zajedno sa ljudima pokušavamo vidjeti, naučiti gledati i promatrati sve što se događa kako bismo bili aktivni i kako bi nam bilo jasno u svim sljedećim naporima koji slijede kao aktivni građani koji žele i moraju čuvati svoj okoliš. Tu je dokument 3, to je film od 19 minuta. Publika si može dati vremena jer film će ih provesti kroz čitav proces rada koji smo mi išli, znači, tijekom cijele jedne godine snimajući na terenu, puno radeći na terenu da bi onda to studijski oblikovali, i kao rezultat toga nastao je jedan praktički kratkometražni film koji je popraćen sa svim ovim fotografijama i instalacijama koje se nalaze na izložbi, i promatraču će biti puno jasnije, odnosno bit će mu potpuno jasno ako pogleda film zajedno dok se nalazi na izložbi na koji način smo ne samo mi radili, nego i o čemu pričamo, i da ga provedemo kroz jedno, ja se nadam, transformabilno iskustvo u susretu sa prirodom. Posjetitelji imaju priliku pogledati fotografije, video i instalacije kojima se ovo dvoje autora bavi. Sve to složeno je u jedinstvenom prostoru na imanju Bana Josipa Jelačića. U gradskoj knjižnici Ante Kovačića održana je večer zavičajne baštine. Nisu imali struje kak mi danas. Mi danas imamo struju, ali nemamo petrolja. Bitno je to da smo se zestali, da smo se spominali. Tu je moja pajdašica jedna s kojom ketušim od malih nog, i onda ta potreba da ljudima prenesemo jednostavnost u kojoj smo živjeli, jedno siromaštvo, ali jedno bogatstvo koje bi trebalo na neki način prenijeti ljudima. Teško je, puka se, neimaština. Ma tako nam je dobro, tako nam je lijepo, tako smo zajedno, tako smo... Nemam riječi kojima bi mogla izraziti tu ljepotu života koju mi sada imamo. Jer smo prošli puno toga, mi smo sad već ona generacija na odlasku. I sad kad se okreneš, vidiš kako treba zahvaljivati za puno toga što smo baštinili i što smo živjeli. Živjeli smo tako kako jesmo, ali ta jedna ljepota, ta jedna vrednota života, malo je ugrožena. Bio je ovo susret sjećanja dviju starih Zaprešićanki, neumorne Paule Ilić i Milice Ružić, njezine najbolje pajdašice. Dobro. I ja s njom čekam. Uko kaplicu. Tu ne poletno. Da. Bog te poživi. I tebe takaj. I sve vas. Živili. Stare Zaprešćanke evocirale su u spontanom razgovoru s posjetiteljima svoja sjećanja na Zaprešić, ljude i nekadašnju svakidašnjicu sa svim njezinim riječima te običajima. Njezin tata nije dal na dvorišću splahnjivati veš, jer bi došla voda v zenec i bi se zagadila. Ne, on je rajše krave zapregnu, nametale su se ove korita i sve ga je trebalo ispirati, i išli su prema škrijaču dole, prema Savišću, i tam se onda pral veš. Prema tome, visoka ekološka svijest bi rekli danas.